te upute se ne odnose na mene. Oni su u odnosu na mene šačica nametnutih mutikaša, neki metode su im gangsterske, prema tome oni meni mogu, što bi se reklo u Splitu, pogovoriti. Evo, to je to. Ali su uzeli za taoca jednu političku stranku koja je također stožerna hrvatska politička stranka. Na vašoj televiziji dežurna kreštalica govori o tome kako je HDZ stožerna hrvatska stranka. A šta je, ne znam, Domovinski pokret? Uzu se njih kao primjer, su nova stranka. Oni su šta, stažisti? Šta je SDP? Stožerna stranka. Ko komentira? Sad ja zvučim kao Plenković malo. Imali smo rektore na skupu zločinačke organizacije u Lisinskom. Rektore javnih sveučilišta, ne privatnih. Kad imaš privatnu zakladu, plati pa klati, radi šta hoćeš. Akademske slobode, pravo na različitost. Ovdje imamo parazite koji nam i celiju, parazitiraju javnog novca, javnih ustanova, Ljutić neki iz Splita, doktor mizernog komunističkog obrazovanja, slušamo kad govori. Cijelo vrijeme ljude zavodu, laže ih u stvari, govori o jedinstvu, bratstvu, zajedništvu u Hrvatskoj, u stvari je sve goli gulj i kopriva. Motika, dakle ukrast, osvojiti utjecaj. Tamo su prozvali rektoricu Riječkog sveučilišta, Prijić Samardžiju. Lagali su pred 1700 pripadnika organizacije da je tamo rektorica Riječkog sveučilišta. Em što nije bila, em što ih je poslala dođavola na pristojan način. S time su manipulirali. A Split i Osijek su se krotko odazvali. Ne znam zašto šuti rektor Zagrebačkog sveučilišta, kojeg su također aproprirali, jer ako bude šutio, onda će ispast da je bio tamo. Kogod je bio tamo, pozabavit ću se njim. U političkom smislu. Kogod je bio tamo. To su javna sveučilišta, neovisna tijela, prostor kreativne, umjetničke, intelektualne slobode. To su stvari obični, prodani, petparački, stranački beziznijaci. To je Hrvatska. Jer mi nemamo javno sveučilište.